Gorski kotar je ove zime jedna od najposjećenijih hrvatskih destinacija u kojem su gotovo svi smješteni kapaciteti popunjeni. Snijeg je svakako razveselio posjetitelje, no uživati se može i u ostalim prirodnim posebnostima. Jedna od njih je Fužinska špilja Vrelo, koja je nakon kraće pauze ponovno otvorila vrata posjetiteljima. Mi smo obitelj iz Zagreba, već smo bili u 12. mjesecu ovdje i pogotovo sad je pao snijeg, ne možemo nigdje van Hrvatske, pa evo malo upoznajemo Gorski kotar. Sa Raba smo, tu smo par dana. Špilja je interesantna, mala, ali je posebna, najviše ovaj pjesak, što nigdje nisam vidio, ne, baš pjesak, ko u moru. Špilja Vrelo je duga oko 300 metara, no posjetitelji mogu vidjeti samo polovicu, što je dovoljno za upoznavanje sa zanimljivim podzemnim svijetom. Ova špilja je horizontalna i po tome karakteristična za sebe. Zato je izuzetno pogodna za uređenje. Mi smo uspjeli urediti za turističke posjete. Izuzetno je kvalitetna, zato jer nemate nikakve prepreke za kretanje. Možete invalida dopeljati u kolicima, djecu, roditelji s djecom mogu sa dječjim kolicima proći. Špilja je otvorena samo vikendima i to uz poštivanje epidemioloških mjera. Vođene ture odvijaju se svakih pola sata za najviše 10 posjetitelja. Mi smo sa Cresa, evo četvrti dan smo ovdje, danas odlazimo Čah i vidjeli smo baš da se danas špilja otvorena. 10 puta smo bili ovdje i evo sad smo potrefili da je otvorena, do sad nismo to vidjeli. Super, evo sviđa nam se, baš je lijepo, jedan super izlet. Baš mi je doživljaj vidjeti špilju jer sam bila prije 10 godina i sad mi je baš ono, prisjećam se stvari, vidim kako neke promjene i tako. Lijepo, stvarno je posebno, drugačiji je zrak, taj miris, baš ono, oaza mira. Stvarno sam iznenađen da ovako nešto postoji u ovom dijelu, uopće nismo znali da je to tu i stvarno onako jedna mala postojinska jama kao u malome, eto, tako da obavezno je za vidjeti ko prolazi u ovim krajevima. Još jedna posebnost špilje je rječica koja kroz nju prolazi. Ova je špilja u karbonatnim stijenama, izuzetno atraktivna. Vi u njoj imate jako, jako puno spiskih ukrasa koji opet nastaju taloženjem iz vodene otopine u podzemlju. Sve to izuzetno atraktivno za posjetitelje. A atraktivni su i rekviziti koji su u špilji ostali nakon snimanja filma Vinetu. Ja bih svakome preporučila da je pogleda, a pogotovo u ovo zimsko vrijeme kad je 8 stupnjeva u špilji, a -4 vani, pa nek se dođe malo i ugrijati. Polovica prihoda od prodaje ulaznica za špilju Vrelo namijenjena je stradalnicima iz Petrinje, Siska i Gline.